za koji dan premijer prvi put ide u Srbiju, taman u trenutku velike krize, kada tamo vriju prosvjedi, kad se traži ukidanje prorežimskih medija i šova koji besramno promoviraju nasilje, kada se zaziva smjena Aleksandra Vučića, koji se druži s Vojislavom Šešeljem. Ali Andrej Plenković svejedno ide, susreće se s kolegicom Anom Brnabić, koja je nedavno bila u Zagrebu i isto tako nedavno Hrvatsku nazivala neprijateljskom zemljom. Treba li mu taj posjet ili je u pravu Jadranka Kosor kad kaže da šminkamo proruski režim? Petar Pankota. Ako nigdje drugdje, Srbi iz Hrvatske i Hrvati iz Srbije zajedno na nogometnom terenu. Prošlotjedna utakmica momčadi reprezentacija manjina u Vukovaru bila je svojevrsna uvertira za službeni posjet Andreja Plenkovića Srbiji, tek prvi u 7. godini premijerskog mandata. Za najistaknutijeg predstavnika Srba u Hrvatskoj svaki je susret dobro došao. Pa prošli sastanak je bio veoma sadržajan i veoma dobar u Zagrebu i vjerujem da će se u takvom duhu i sa takvim sadržajima održati i u Subotici. A sigurno će doći vrijeme za sastanak na najvišem nivou. Jer premijer se sastaje s premijerkom manje od 2 mjeseca nakon njezina posjeta Zagrebu. Iako nominalno na najmoćnijoj političkoj poziciji i vrapci na grani znaju da Ana Brnabić ni o čemu ne odlučuje sama i da je sva vlast u Srbiji u rukama jednog čovjeka. Aleksandra Vučića je Plenković nakratko sreo u Davosu, sada se s njim, kako stvari stoje, neće vidjeti. Plano je da se u Subotici organizira i susret sa premijerkom Brnabić i to je to. Je li moguće da se dogovor trenutni promijeni do petka? Ja vam govorim što je predviđeno. No sve je predviđeno u trenutku kada se vlast Aleksandra Vučića suočava s probuđenom građanskom svijesti. Već 7 puta deseci tisuća ljudi diljem Srbije izišli su na ulice dići glas protiv nasilja koje, kako mnogi misle, promovira upravo režim i mediji koje kontroliraju. Za bivšu premijerku, koja je već jasno rekla kako u posjet Vučiću i njegovim eksponentima ne treba ići, rastući prosvjedi dodatni su argument. Mi nemamo nikakvu političku korist. Mi u ovom slučaju kao država samo šminkamo to lice srbijanskog, odnosno Vučićevog, bolje rečeno Vučićevog proruskog režima. Bratu Putinu Vučić do danas nije uveo sankcije, a sjetimo se kada je prošle jeseni 8. paket onemogućio Srbiju da dođe do jeftinije ruske nafte, okrivili su Hrvatsku. Štoviše, premijerka je grmjela na televiziji. Ovo je otvoreni akt neprijateljstva Hrvatske prema Srbiji. Još žešće udarali su Vučićevi tabloidi. Da je Hrvatska objavila rat Srbiji, da je to osveta ustaša, hrvatska sabotaža. Naravno, na unutarnjem planu uvijek je jednostavnije stvarati vanjske neprijatelje, a Hrvati su Vučiću omiljena meta još od rata. Nikada ovdje više ustaška vlast neće moći da dođe. Nikada više oružanim putem. Huškački govor mladog Vučića tada je uživo slušao njegov mentor, ratni zločinac Vojislav Šešelj, s kojim Vučić do danas očito njeguje odnose. Baš se neki dan pojavila snimka obiteljskog slavlja Šešeljevih na koje zajedno slušaju četničke pjesme. Svemu tome unatoč, Milorad Pupovac nada se da će ljetno razdoblje obljetnica Srebrenice i Oluje ove godine mirnije proći. Volio bih da bude mirnije, volio bih da bude manje tenzično, volio bih da nema poruka koje će uznemiravati građane s jedne i druge strane zemlje, to bi bio neki minimum. A minimum dosadašnjih posjeta uvijek su bili barem nekakvi pomaci oko otvorenih pitanja. Međutim, nakon Vučićeva posljednjeg posjeta Zagrebu nije ih bilo. Iako je sa sobom donio silne kutije, tvrdeći da je to dokumentacija o nestalima, ništa se nije dogodilo. Pitanje nestalih je otvorena hrvatska rana. Takvi susreti zapravo pojačavaju njegov dojam da se ne treba ispričati ni za šta, ali to postaje neko opće prihvaćeno mjesto. Zaočekivati je dakle da se premijer iz Srbije neće vratiti sa pisanom ili bilo kakvom isprikom, da će sva otvorena pitanja ostati i dalje takva, kao i da će predsjedniku Srbije Hrvatska ostati omiljena isprika za domaće teme.